Draga djeca i dragi roditelji, dobro nam došli u još jedan dječji kutić. Početak nove pedagoške godine obilježilo je svečano otvorenje vrtića u Rečici. Naime, dovršen je projekt izgradnja i opremanje dječjeg vrtića i jaslica Rečica prema Nacionalnom planu oporavka i otpornosti. Upisno područje obuhvaća Rečicu, Orlovac, Kakavac, Brođane i još nekoliko obližnjih naselja. Završeno je dugogodišnje čekanje na vrtiću u Rečici. Mnoštvo roditelja i djece pristiglo je na otvorenje vrtića koji je širom otvorio svoja vrata. Mjesta se brzo popunjavaju, što pokazuje koliko je vrtić potreban i da će nesumnjivo pomoći roditeljima koji nekome trebaju prepustiti djecu na čuvanje dok su na radnom mjestu. Već imamo upisanih ovdje 40 djece, što premještaja, što nove djece, znači premještaja unutar naših objekata, roditelja koji su prije vozili u grad, u gradske vrtiće. Sada imaju ipak mogućnost ovdje da u bliži objekt ostave svoje dijete. Djeca će biti podijeljena u tri vrtićke skupine, dvije jasličke i jednu mješovitu. Zaposleno je 6 odgojitelja i 2 spremačice, a također je bilo riječi o detaljima samog projekta. Projekt izgradnje i opremanja dječjeg vrtića Jaslica Rečica financiran je iz Nacionalnog plana za oporavak i otpornost, znači financiranje Europske unije iz Next Generation EU. Iz tog ugovora dobili smo 100% prihvatljivost troškova u iznosu 4 milijuna 104 tisuće kuna, odnosno 544 694 eura. I sa tim sredstvima opremljeno i izgrađeno smješteni kapaciteti za 2 jasličke i 1 vrtićku skupinu. A glavni cilj projekta je naravno bio stvoriti lokalnu infrastrukturu za demografsku podršku i za poboljšanje lokalnog života. Gradonačelnik Karlovca Damir Mandić zahvalio se svima koji su sudjelovali u projektu, a ujedno se dotaknuo dugoočekivane sportske dvorane koje također namjeravaju uskoro napraviti. Škola, vrtić, dvorana, to je ona nekakva društvena infrastruktura koju u biti moramo osigurati za sve, pa u konačnici i na ovom našem dijelu, na ruralnom dijelu grada Karlovca. Na otvorenju vrtića također su bili prisutni predstavnici Karlovačke županije, mjesnih odbora, ravnatelji i predstavnici škola i vrtića. Župnik Lovro Zaplatić blagoslovio je zgradu, a djeca lokalnog KUD-a i tamburaši uveličali su otvorenje svojim nastupima. Šest karlovačkih škola u sljedeće 3 godine dobit će novi izgled i u potpunosti promijeniti način rada. Osim obnove, neke škole će dobiti i sportske dvorane, a plan je da do 2027. godine sve škole prijeđu u jednu smjenu. Grad Karlovac najavio je projekte obnove i izgradnje škola te sportskih dvorana. S Ministarstvom znanosti, obrazovanja i mladih odrađeni su potrebni sastanci, a gradski odjeli su zajedno sa školama proveli sve postupke pripreme projekata. Zbog cjelovite obnove osnovne škole Dragojla Jarnević već je krenulo preseljenje u privremene prostore pri osnovnoj školi Braća Seljan. Postupak javne nabave je završen, ministarstvo je dalo svoju suglasnost i odobrilo je 100% financiranje obnove osnovne škole Dragojla Jarnević. Iznos nakon javne nabave je 8,5 miliona eura i ako ne bude žalbi, a ja vjerujem da ih neće biti, tamo 10. rujna ćemo, nakon 10. rujna možemo potpisati ugovor. Rok izvođenja radova je 16 mjeseci. S obzirom na zahtjevnost radova, jer se radi i o konstrukcijskoj obnovi i o cjelovitoj obnovi, ja vjerujem da je to realan rok. Ono što je bitno za osnovnu školu Dragojla, ona nakon novih radova prelazi na jednosmjensku nastavu. Grad je prijavio i ostale škole u Nacionalni plan za oporavak i otpornost, a već su sad s gotovim projektima prijavljene osnovne škole Mahično i Turanj. Jedna i druga škola idu u dogradnju da bi mogle prijeći u jednu smjenu. Kod osnovne škole Mahično je još dodana vrijednost da se radi sportska dvorana. Ja očekujem da bi već tamo početkom listopada imali
javne nabave za ova dva projekta. Tu vrijedi isto tako spomenuti da je kod osnovne škole mahično sufinanciranje ministarstva kod oba dva projekta skoro 100%. Jednako tako veliki je udio sufinanciranja i kod osnovne škole Ture. Osnovna škola Rečica ide u izgradnju jednodjelne sportske dvorane. Osnovna škola Rečica ide u izgradnju jednodjelne sportske dvorane. Po standardu ministarstvo je odobrilo sufinanciranje male sportske dvorane, ali smo se mi odlučili da ćemo napraviti jednodjelnu i tu imamo sufinanciranje 35%, ostali dio će grad sufinancirati kreditnim zaduženjem, kao i kod osnovne škole Braće Seljan. Braća Seljan će dobiti jednodjelnu sportsku dvoranu i malu sportsku dvoranu, što im u stvari pripada sukladno standardu. Tako da ćemo kod te dvije škole u biti riješiti taj problem sportskih dvorana o kojima govorimo već dosta dugo. Najveći kapitalni projekt koji će promijeniti potpuno funkcioniranje dvije škole za osnovnu školu Dubovac i osnovnu školu Grabrik je nova škola u Luščiću. Nova škola u Luščiću je isto tako dio NPO-a. Isto tako mi kao grad ćemo morati sudjelovati u sufinanciranju jednog dijela, prije svega sportske dvorane. Samu školu će ministarstvo sufinancirati 100%, ali kod sportske dvorane odlučili smo se da ćemo raditi trodjelnu sportsku dvoranu, ne jednodjelnu koja bi trebala biti, upravo zbog centra grada, odnosno zbog činjenice da nam nedostaje u tom jednom dijelu prostora za treniranje, s tim da valja imati na umu kad ove škole pređu na rad u jednoj smjeni, da će poslije podne sve te dvorane biti na raspolaganju našim sportskim klubovima. Nakon završetka osnovne škole Luščić, osnovne škole Grabrik i Dubovac također će prijeći u jednu smjenu. Svi ovi projekti trebali bi biti gotovi u sljedeće 3 godine. Osim sredstava dobivenih od Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, jedan dio sredstava će morati osigurati grad Karlovac kroz kreditna zaduženja. Karlovačke mažoretkinje od 22. do 25. kolovoza sudjelovale su na 23. Europskom prvenstvu mažoretkinja u Beogradu u Srbiji. Natjecale su se u 2 dobne kategorije, kadetkinjama i juniorkama. U kadetskoj i juniorskoj kategoriji osvojile su 2. mjesto i postale viceprvakinje Europe. Nakon održanog državnog prvenstva početkom svibnja u Varaždinu, karlovačke mažoretkinje plasirale su se na europsko prvenstvo za koje su odmah po povratku krenule pripreme. Nastupi za vrijeme zvjezdanog ljeta i ljetna stanka prekinule su pripreme, no preostalo vrijeme mažoretkinje su maksimalno iskoristile kako bi uvježbale svaki trenutak koreografije. Treninzi su bili žestoki i teški, definitivno znoj, trud i rad su nam obilježili cijelo ljeto. I odricala smo se mnogo stvari, no u završetku definitivno se isplatila, tako da mogu reći da nam je svima drago. A nije prva medalja koju nosimo sa europskog prvenstva i nadam se da nije zadnja, ali je jedna vrlo upamtljiva i nadam se da će se ponoviti. U oči javnog nastupa prirodno se javlja trema, no Goršić je istaknula kako nervoza nestaje jednom kada krene nastup. Kad krene pjesma i kad krene ono što slušate već više treninga za redom, naviknuti ste, jednostavno nemate toliko straha, izgubite ju na pola koreografije i usredotočeni ste samo na taj ples, na osmijeh, na svoje držanje, tako da taj strah i trema se definitivno izgubi u jednom trenutku. Svoj rezultat mažoretkinje duguju intenzivnim pripremama koje su ponovno krenule od 10. kolovoza. Na večer 21. kolovoza krenule su prema Beogradu na europsko prvenstvo, ne sluteći koliki će uspjeh pritom ostvariti. Tih 10 dana priprema cure su imale treninge po 3 sata, a što se više bližilo natjecanje, treninzi su bili po 2 puta na dan. Na natjecanju smo bili 4 dana. Prvi dan smo imali samo službene treninge, petak nam je bio samo neformacije, tu su nam se natjecale naše solerice, solo kadetkinje i 3 solo juniorke. Na subotu nam je bio paradni defile,
a na nedjelju je bila statična koreografija i samo proglašenje. Pikivača je istaknula kako trenutno mnoge mažoretkinje još nisu svjesne što su postigle. Dodala je kako se mnogima koji sa strane promatraju treninge čini da je sve lako, što nije istina. Treba 17 cura u skladi da naprave sve u isto vrijeme, da te štapove nauče pravilno baciti, pravilno se okrenu, da budu poprilično jednake visine kod bacanja. I stvarno puno posla na treninzima tu ima. Što se tiče tamo kad su nas, nismo vjerovali da će biti tako. Čak za juniore nismo vjerovali ni da možda budu i treće jer je konkurencija bila stvarno velika. Tako da evo, ajmo reći snovi se nekad ostvare. Ono što se želi, ali idemo dalje još jače, slijede nam upisi pa ćemo vidjeti šta će biti u idućoj sezoni. Među mažoretkinjama se nalaze djevojčice i djevojke koje su već nakon 5 mjeseci rada mogle nastupiti na natjecanju. Složile su se kako upornima nije teško savladati sve potrebne pokrete štapom i plesne korake, a već planiraju nove nastupe. Juniori nam sad u subotu putuju na Špancirfest u goste kod varaždinskih mažoretkinja na reviju mažoret timova. To nam je već evo, druga godina za redom da idemo na Špancirfest sa djevojkama. Ukupi se dosta timova iz Hrvatskog mažoret saveza, tamo i nekih drugih saveza u Hrvatskoj. Mažoretkinje si otplešu svoje koreografije, podruže se naknadno, imaju zajedničko fotografiranje, večeru i tako neke, ajmo reći, mažoret revije ili smotre su njima odmah do državnog ili europskog prvenstva, jer se, ajmo reći, glavni cilj nam je da se djevojke druže. I u svom timu i sa drugim timovima. Zainteresirane djevojčice i djevojke se uskoro mogu priključiti mažoretkinjama. Već za nekoliko dana omogućit će se upisi. Želim sad najaviti da će se početkom 9. mjeseca održati upisi tokom cijelog 9. mjeseca. Pratite našu Instagram stranicu i Facebook stranicu gdje ćemo staviti sve informacije vezane za upise. Karlovačke mažoretkinje nadaju se da će im se priključiti nove članice, s obzirom da su u razdoblju prije pandemije koronavirusa brojčano bile mnogo jače. Dio koreografije kojom su osvojile publiku europskog prvenstva demonstrirale su tijekom novog treninga. Treću godinu zaredom igrao se turnir 3x3 u staroj povijesnoj zvijezdi grada Karlovca na košarkaškom igralištu Šanac. Osim vrlo jakog i atraktivnog turnira u otvorenoj kategoriji, zvijezda ovogodišnjeg turnira bila je završnica 3x3 u 17 prvenstva Hrvatske. Mladi karlovački košarkaši iz ekipe KB Karlovac izašli su kao pobjednici turnira i postali prvaci Hrvatske. Košarka 3x3 razvila se na gradskom asfaltu SAD-a, a danas ima preko 250 milijuna registriranih igrača. Također se igra u Hrvatskoj, a u košarkaškom igralištu Šanac okupili su se mnogi domaći mladi igrači različitih kategorija koji su spremno uzeli loptu u ruke kako bi pokazali svoje vještine. Pa nakon odigranog prvenstva Hrvatske, koje je prvenstvo Hrvatske prolazilo kroz 9 stanica, kroz 9 gradova u Hrvatskoj, ovdje smo dodijelili da je završnica prvenstva Hrvatske u kategoriji 17 godina. Uz kategoriju 17 prvenstva Hrvatske imamo kategorije 13 i 15, seniorski dio natjecanja i ove godine smo išli na koncept da imamo samo hrvatske ekipe na turniru, da pokažemo široj javnosti kako izgleda 3x3 košarka i koliki je odaziv na istu. Kategorija turnira od 13 godina počela je u nedjelju točno u podne, a nakon nje slijedila je kategorija od 15 godina. U kasnijem dijelu popodneva krenula je završnica 3x3 u 17 prvenstva Hrvatske. Ovo je treći turnir, u četvrti, samo sam prvi sa drugom organizacijom organizirao sa Pro 3x3 turom. Do sad je hrvatska 3x3 scena nabujala jako, a inače je 3x3 košarka priznati olimpijski sport od 2022. godine i 3x3 košarka je već 8 godina za redom najbrže rastući sport na cijelom svijetu. Igra se na 5 kontinenata, igra se u Japanu, u Indiji, dole imate onda Kinu, imate Indoneziju i cijelu Europu, Ameriku naravno.
Turnir je posvećen Draženu Petroviću, neprežaljenoj legendi hrvatskog sporta i košarke. Njemu často okupljaju se mladi košarkaši koji nastavljaju slijediti Petrovićev sportski put. Ja sam možda jedan od rijetkih koji sam imao privilegiju i trenirati s njim 86. godine u Cibonu kad sam došao, i s obzirom da je 30 godina od njegove smrti, ovaj turnir je baš posvećen njemu i da se sjetimo njega, njegovih velikih postignuća za košarku, jer Dražen je jednostavno jedinstven bio na europskim terenima, ja mislim i u cijelom svijetu, kao sportaš, kao odličan košarkaš koji je napravio velike rezultate i nažalost preminuo tragično još 93. godine. Osim same košarke, program je obuhvaćao i druge aktivnosti poput nastupa grupe Dunking Devils koji su u večernjim satima dva put nastupili. Također su bile prisutne i mažoretkinje, a svi okupljeni proslavili su završetak prvenstva. I ovaj event je u biti posvećen baš završnici prvenstva Hrvatske u 17 godina, sa tim što bih želio istaknuti da i naš igrač iz našeg kluba, bivši naš igrač Pavao Možnik, je pokonkurirao za reprezentaciju u 17, bio godinu dana mlađi, to ista reprezentacija, prvak trenutno je aktualni Evropi u 3x3 košarci i njegova generacija je sad igrala svjetsko prvenstvo u 3x3 košarci u Nizozemskoj. Seniorski i U19 dio turnira igrao se u subotu, a prvo mjesto osvojila ekipa Nitui, drugo Pharma Classic i treće 3x3 KBA Karlovac. Turnir je zaključen finalnom utakmicom u kasnim večernjim satima u nedjelju na kojoj su Karlovčani izašli kao pobjednici. U Ozlju su nedavno održane ozaljske sportske igre u organizaciji sportskog društva Munjara i grada Ozlja. Natjecatelji su mogli sudjelovati u disciplinama poput nogometa, graničara, veslanja, trčanja, potezanja konopa i kuglanja. Sportsko društvo Munjara Ozalj prije 2 godine pokrenulo je inicijativu suorganizacije ozaljskih sportskih igara. Veliku ulogu u svemu tome imao je Savjet mladih grada Ozlja, koji je prvi pokrenuo ovu sportsku i zabavnu inicijativu. U dogovoru sa gradom smo pokrenuli inicijativu da suorganiziramo ozaljske sportske igre. Tu bih ja odao priznanje i Savjetu mladih grada Ozlja, koji su u stvari pokrenuli tu prvu inicijativu. Ovo su treće ozaljske sportske igre u tom formatu. Prije su se one održavale davnih dana, onda je bila ta nekakva stagnacija koja je dosta duga po našem mišljenju, i taj Savjet mladih se uključio i prije 3 godine osnovao te prve sportske igre. Već 2 godine tijekom ozaljskih sportskih igara natjecatelji mogu sudjelovati u disciplinama mali nogomet, povlačenje konopa, veslanje, graničar i atletika. A od ove godine uveli su i kuglanje. Ove godine nam je prvi put sport kuglanje za žene i kuglanje za muškarce, i to se jučer je to bilo značajno u kuglani našoj Azelije i pokazao se stvarno kao pun pogodak, bilo je baš dobro popraćeno od strane mjesnih odbora, tako da ćemo sa kuglanjem nastaviti vjerojatno i narednih godina. Reakcije građana tijekom prijašnjih godina bile su veoma pozitivne, što je organizatorima dalo vjetar u leđa da nastave s ovom manifestacijom. Prošle godine je bilo najljepše te reakcije ljudi, jer su oni stvarno ono prilazili nama, dečkima mojim iz Munjare. To su ljudi s kojima sam ja odrastao, koji su u sportu na ovaj ili onaj način već jako dugo i u koje ja imam maksimalno povjerenje po pitanju organizacije ovakvih zahtjevnih događaja. Reakcije ljudi su te koje nam daju podstrek za dalje, jer stvarno su bile pozitivne i ljudi iz izjava njihovih smo shvatili da žele da se to nastavi. U petak je tijekom prvog dana ozaljskih sportskih igara na rasporedu bilo kuglanje, dok se u subotu održavao turnir u nogometu i graničaru. Veliko finale održane u nedjelju, a na rasporedu su bili veslanje, povlačenje konopa i atletika. Nakon aktivnog sportskog vikenda uslijedilo je proglašenje pobjednika i zabava u tamburaški sastav Boemi. Bog djeco, evo nas još jedna misija Spotića. Evo tu su naši mali Hrvatićanci i oni će pokazati što su pripremali danas za vas. Pa ovako, danas ćemo pokazati malo vježbe snage, a prije toga ćemo se malo zagrijati. Može? Ovako u kolonu iza lopte, stanite se za nje. Ovako, ideš gore. Kvin, može izračuniti. Okučujemo, ajde, kredica, ajde, hop. Ajmo, idemo. Trči. Kad dođe na drugi čuli, ide sljedeći. Ajde, hodite.
Ajmo, idemo dalje, trči, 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 trči,
seći, lagano, lagano, lagano. Ovo nam je odmah, srčanje nam je odmah. Hop, dobar. Sad se stanemo u sklek i radimo planinare. Ajmo, ukaži. Ukaži dobro. Ajmo, to, ajmo, idemo. Čekaj, kreni, sad, ajmo. Naprijed, gore, dolje, gore, dolje, mijenimo ga, mijenimo ga. 5, 4, 3, 2, 1. Dobro, ajmo gore. Ajmo, trči. Trči, trči, trči. Super. Ajmo, radimo jumping jack. Kako radimo jumping jack? Tako, skupine noge. Hop, tu, skupi, raširi, skupi, raširi. Može? Ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Dobar. Ajmo, trči. Trči, trči. Ajde, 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 ajde. Ajmo sad malo oko, oko, oko čujem, evo, malo zmijica, ajde. Malo uključiti zmijicu. Tako, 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 tako. Ajmo, ova! Bravo. Ajmo, radimo povaljka. Ajmo, kako povaljka je? Tako, dolje i na noge gore, hop. Tako, probajte se ustati bez skoka. Bez skoka, probajte se kad imate zamah, da se ustanete bez pomoći ruke. Ajmo, pivo, jedan, ti gore, hop, ajmo. Dakle, dva, bez skoka. Ajmo, izvuci gore. Tri. Bravo, četiri. Pet. Bravo, super. Ajmo gore, ajmo trči. Idemo, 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 idemo. Super. Ajmo. Idemo sad skating, kako idemo? Sjedne, što dalje se baci? Ovako, ajmo. Sad, što dalje baci? Sjedne na drugi. Jedan, dva, tri. Ali da ostanete, ne mi ja, nema više ovo. Ne, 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 ovo je. Baciš te, ostaneš na toj nozi. Nema više ovo mrdanja. Tu. Sjedne na drugu. Hop, pa drugu. Ajmo. Jedan, dva, tri. Bati, bati. Četiri, pet. Dobar. Ajmo, trči dalje. Trči, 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 malo ostalo. Ajmo, hopa. Legni na, sjedi se dolje. Sjedi, kao što pušak radimo. Ajmo, noge trči. Možemo ruke na trbuh staviti. I samo gojim dio leđa. Ajmo, ja, ne mu se odgore, ne mu se odgore. Dva, ajde, stop, do pola. Ajmo, tri, stop, četiri, ajde, ne smo gore, pet, ruke na trbuh, ajde. Ajmo, šest, idemo, sedam, ne smo gore, osam, ajde, devet, deset. Dobar, ajmo gore, ajmo, štruk, idemo, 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 štruk. Super, dobar, sve možemo. Da, da, sad niste uočili ni predak, sad se cijelo vrijeme razli. Dobro, odlično. Ajmo gore, da se pozdravimo. Super su odradili ove vježbe s nami. Evo, dragi gledatelji, to je bilo sve u ovoj emisiji i vidimo se do jučer. Pozdrav svima. Bye. Bye.